tamo smo mi zacrtali se popeti na najviši vrh Afganistana, skoro sedampet tisuća metara. I putovali smo naravno s tri kombija koja smo jedva nekako skrpili, sve što je trebalo tamo nosili smo odavde i možete si misliti kako je to putovanje bilo. Trajalo je skoro mjesec dana do podnožja planine i išli smo u nepoznato, oprema je bila vrlo primitivna, koju smo uglavnom sami nekako sašili ili smo posudili od Slovenaca.